Mi smo tvornica kvarca u Donghai Jiangsu, Kini. Ovdje je naša kvarcna cijevna peć. Peć sada izrađuje cijev od 20 mm. Trenutno imamo 4 kompleta kvarcne cijevne peći. Vanjski promjer koji možemo napraviti je od 1 mm do 400 mm. Prihvaćamo prilagođene narudžbe. Mi smo profesionalni proizvođač kvarca. Dobrodošli na vaš upit.